Dobar dan, evo nas ponovno u recepturi i danas predstavljamo novi kolač, ledeni vjetar ili kako ga neki nazivaju, japanski vjetar. Ovaj kolač iziskuje malo više truda, ali vjerujte, svi vaši ukućani i gosti bit će s njime oduševljeni. Za ovaj recept potrebno nam je 10 jaja, od toga 10 bjelanjaka za kore. Zatim nam je potrebno 10 žlica brašna pomiješanih sa jednim praškom za pecivo, 20 žlica šećera i 8 žlica sjeckanih oraha. Za kremu nam je potrebno pola litre mlijeka, 8 žlica brašna, 250 grama šećera, 3 vanilin šećera i 10 žutanjaka. Za početak ćemo odvojiti žumanjke od bjelanjaka. Evo ga. Znači odvojili smo bjelanjke od žumanjaka i sad ćemo od bjelanjaka napraviti snijeg. Kada smo napravili čvrsti snijeg od bjelanjaka, dodajemo šećer. Jedan prašak za pecivo pomiješamo sa brašnom. I to ćemo naknadno ubaciti u našu smijesu šećera i bjelanjaka. Šećer se dodaje malo po malo i mora uvijek ta smjesa ostati čvrsta. Smjesi dodajemo brašno i prašak za pecivo i dobro miješamo da ne uništimo mikserom mjehuriće koji su nastali miksanjem bjelanjaka. Sad ćemo još cijeloj smjesi dodati nasjeckane orahe. Isto ih lagano umiješati tako da se svukuda prožne smjesa sa orasima. I smijesu lagano možemo prebaciti na posudu za pečenje. Posuda u kojoj ćemo raditi koru uzima se velika iz pečnice i obavezno se na nju stavi papir za pečenje. Prebacujemo smijesu. Moramo je zagladiti. Zagladiti sa svih strana i staviti u pečnicu. Sušiti na 150 jedno pola sata pa ćemo onda vidjeti stanje dalje. I ostaviti lagano otvorena vrata od pečnice ovako. Žumanjcima ćemo dodati šećer i to dobro izmiješati da bude pjenasto. Zatim ćemo dodati 1 po 1 vanil šećer, 3 komada. Opet ćemo lagano promiješati. U izmiješani šećer i jaja dodajemo brašno i gledamo da bude bez mrvica.
Mlijeko stavljamo u posudu koju mlijeko treba zakuhati i u koju ćemo dodati smjesu koju smo mutili. Kad mlijeko provri, skinemo ga sa vatre, dodajemo smjesu koju smo prije napravili i miješamo da se ne naprave grudice. I znači vratimo nazad da lagano kuha. Kuhati dok se krema ne stvrne. Uz miješanje. Evo, krema se već dovoljno stvrnula, tako da možemo je ugasiti i staviti da se hladi. Prvih pola sata sušenja kore je prošlo, pa možemo provjeriti da li je kora se osušila. Još uvijek nije. Ostavit ćemo još par minutica unutra da se osuši do kraja. Stavit ću 5 minuta. U lagano ohlađenu kremu dodajemo komade maslaca i pustimo da se otope. Evo, dodat ćemo ih sve unutra i miješati. Kao što se vidi, maslac se istopio u kremi, krema je postala sjajna i sad je stavljamo na hladno da se do kraja ohladi. Sad ćemo još jedan put provjeriti da li nam je kora osušena. Reklo bi se da je. Evo ga, ovako izgleda nakon što se je osušila. Dakle, kad smo koru izvadili iz pečnice, stavit ćemo je u ovakvom obliku na hladno da se ohladi, a nakon toga rezati na 3 dijela i slagati slojeve da dobijemo naš japanski vjetar. Jedan sloj kreme pričinjavat će nam šlag, tako ćemo ga znači sada napraviti od ovoga biljnog vrhnja. Evo ga, šlag se umutio. Spremni smo za filanje japanskog vjetra. Gotovu koru narezat ćemo na 3 jednaka dijela. I još ćemo sa zadnjeg komada maknuti papir. Samo lagano obucite papir, nemojte se bojati i naše kore su spremne za filanje. Prvo se stavlja žuta krema. Nanijeli smo sloj žute kreme i sada stavljamo sloj šlaga. Nekim ravnim predmetom poravnate sloj šlaga. Stavljamo drugu koru. Na žutu kremu opet stavljamo sloj šlaga. Usput možete sa šlagom sve neravnine koje imate. Što se tiče tijesta, napuniti rupe i rupice i stavljamo zadnju koru. Znači, nanijeli smo zadnji sloj žute kreme, fino je rasporedimo po kori i spremni smo za završni sloj šlaga. Znači, obilato staviti šlaga odozgo, ali i ostaviti
šlaga za punjenje rupica sa strane. Evo, kolač smo sa svih strana, kao što se može vidjeti, poravnali sa šlagom. I nakon ovoga stavljam ga u frižider na hlađenje. Nadam se da vam se svidjela priprema ovoga kolača i da ćete uživati u njegovom posebnom okusu. Komentirajte nam kako vam se svidio ovaj video. Recept slobodno možete podijeliti sa prijateljima, a možete se i pretplatiti na naš YouTube kanal na kojem redovito objavljujemo naše fine recepte iz recepture. Bye!